Bok, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas ću samo kratko o onome što je Neville rekao. The world is on your command. Ili ti ga, svijet je na vašu zapovjed. Prije nego krenem s tim, nudim treninge 1 na 1, meditacije ponedjeljkom i live-ove srijedom u 9 na YouTube-u, nedjeljom u 9 na Instagramu. Ok, the world is on your command, kaže Neville. Svijet je na vašu zapovjed. E sad, ajmo realno. Ako vi znate kako zapovjedat, vi ćete znat izdat naredbu, jel tako? Znači, ako vi ste pogubljeni u svijetu, ako držite fokus na drugim ljudima umjesto na sebi, vi u biti nećete znati što želite, ni kako ćete to dobiti, ni što trebate napraviti, imat ćete previše informacija u glavi. Znači, što je prva stvar da bi vi pošteno zapovjedali ovom svijetu? Što je prva stvar? Znači, zapovjedili materiji da se pretvori u ono što vi želite. Što je prva stvar što vi trebate napraviti? Trebate, znači, tišinu u glavi i trebate se napokon dobiti i reći ja znam što ja želim. Ja znam kako se ja želim osjećati. Znači, u kakvom stanju ja želim biti. Znači, pri tome ne pričam o trenutnim emocijama. Da li sam ja trenutno sretna ili tužna? Ne. Ja znam kako se ja želim osjećati. Znači, vi možete reći ja znam da vrijedim. To je state. Dok vi znate da vi vrijedite, s vremena se možete osjećati tužno, možete se osjećati povrijeđeno, ali generalno vi znate tko ste i znate da vrijedite. Znači, iz tog stanja gdje vi znate tko ste vi, vi svojom intencijom, svojom namjerom, svojom pretpostavkom, nazovite to kako god želite, naređujete svijetu što vi u njemu želite vidjeti. Ali kada vi ne znate, kada vi držite fokus na drugim ljudima i događajima, čekajući da vam oni pokažu tko ste vi, tada vi biti ne komandirate tim svijetom, nego mu konstantno govorite ja sam izgubljena, daj me nađi me, pokaži mi što ću, jadna, ne znam što ću sada, ja ne znam više, dosta mi je svega. Jel shvaćate? Vidim to kod manifestiranja specifičnih osoba. Ljudi generalno zamisle da su s tom osobom, generalno, znači to je nekakav prosjek. Čuju da mogu imati što god žele i onda kažu, on mene voli najviše na svijetu i onda brzo gleda van. Znači ovo što čujete je zgrada preko, već sam rekla da imam na pljucobac zgradu koja se gradi. Ok, znači, on mene tako voli i onda ću gledat van i čekat ću da mi realnost pokaže da on mene stvarno voli. I onda se to ne desi. I onda u biti imate krah jer vi manifestirate da on vam rekao da on vas voli, a 3D vam konstantno pokazuje tu osobu koja je bezobrazna, koja vam se ne javlja, koja ima drugu curu. Znači u biti imate sudar fizičke materije i onoga što vam je u glavi. Ali, ako vi kažete, ja znam da ja vrijedim i ja volim sebe, vi ste na vibraciji ljubavi. Ako ja volim sebe, ja znam da će meni svijet vratit kao ogledalo ono što ja jesam. Neville je rekao, ne dobivate ono što želite, nego ono što jeste. Znači, tako zapovijedamo svijetu. Ja volim sebe. I to da šiljete u svijet. I vi mu zapovjedate da vam vrati istom mjerom. Dobro? Znači, ja volim sebe, stoga me i on voli. Ja mislim na sebe, stoga i on misli na mene. Ne može on misliti na mene prije nego što ja mislim na sebe. Ne može on mene istinski voljeti ako ja ne volim sebe. Znači, kada manifestirate specifičnu osobu, sjetite se, krećete od svog stanja. Ne možete biti voljeni ako se ne volite. Ne možete biti bitni ako niste bitni sebi. Ok? Znači, the world is on your command. Vi ste zapovjednik. Vi zapovjedate ovim svijetom. Kako? Tako da vi date naredbu, a svijet vam vrati.
zrcali vam to što ste naredili. Znači, naredba je ja sam voljena, ja volim sebe i stoga me drugi vole. I onda vam svijet to vrati. I kažete, tako sam zahvalna jer napokon mogu reći iskreno, činjenica je da ja zaista volim sebe. I onda kaže se, ko tu, ko voli se? A ona se voli. Evo ti ljubavi, jej! Jel shvaćate? To je to. I zato je Neville bio rekao da u Bibliji pisalo onima koji imaju bit će dano, onima koji nemaju bit će još više oduzeto. Ali to mi je to. Znači nije bila nikakva nepravda tu. Nego to mi je zašto Bog uvijek sere na velike hrpe. Ne, kako kažu? Zašto vrag sere na velike hrpe? Ne znam, nije bitno. Ali to mi je to. Oni koji imaju, znaju da imaju. Kažu ja imam. I što dobe od svijeta? Zrcalje. Znači dosad se narede svijetu da imaju. Ja imam. I svijet im vrati, imam. Oni koji nemaju, oni govore, ja nemam, ja nemam, ja nemam. I svijet im konstantno vraća, ja nemam. Znači, ako hoćete specifičnu osobu, dragi moji ljudi, i želite da vas voli, i želite da bude dobro prema vama, što ćete napraviti? Rećete, ja se volim, ja sam si na prvom mjestu, ja sam sebi na prvom mjestu, ja se volim. Ja uvijek mislim na sebe. Mislim i na druge, ali mislim na sebe. I onda kad se nađete u situaciji da je ta osoba bezobrazna, onda ćete se zapitati, čekaj, ako ja sebe volim, cijenim i poštujem, da li ću dopustiti da se tako razgovara sa mnom? Neću. Ja ću reći, ej, buraz. Na. Dobro? Znači, svijet je na vašu zapovijed. Kako zapovijedate? Čista misli, kakvo misli o sebi, znači iz stanja u kojem se nalazite, zapovijedate svijetu, dobivamo ono što jesmo, a ne ono što želimo. Ok, ljudi, vidimo se ubrzo, želim vam ugodan dan i ljubimo sve. Ćao!